Slijede minute rezervirane za vaša pitanja. Može li se promijeniti naziv obrta bez da se isti zatvara i otvara novi? Ako da, na koji način i za koju cijenu? Promjena naziva obrta obavlja se pri nadležnom uredu za registraciju obrta uz trošak u iznosu od 150 kuna, bez potrebe zatvaranja obrta. Svakako ne zaboravite da nakon promjene naziva morate izraditi i novi pečat.